U ime SNSD-a to će biti Zoran Tegeltija, dosadašnji ministar financija ovdje u vladi Republike Srpske. Mislim da se radi o čovjeku koji dobro poznaje procedure, koji vršeći dužnost ministra financija Republike Srpske bio uključen u Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine i odlučivao i u upravnom odboru bio službe za indirektno oporezivanje, gdje se kreirala politika budžetska, prije svega i fiskalna politika ukupno Bosne i Hercegovine. Da li će ova dvojica također članova predsjedništva to da prihvati? Postoji sad i red da to bude Srbin. Aha, znači... Srbin postoji, dakle, ja mislim da tu nema nikakve dileme. Doskora, evo u sadašnjem mandatku ističe, to je bio Bošnjak, a ranije bio Hrvat. Tako da to sada ovaj mandat pripada Srbiju. I vjerujem da u tom pogledu neće biti nikakvih problema.